Dobro večer, poštovani gledatelji, gledate Budnicu. Sa mnom je večeras moj kolega, hrvatski novinar, publicist, koga i vi veoma dobro poznajete. Mnogi ste me pitali zašto ga večeras, zašto ga dugo nema. Evo, nekako sam ga uspio nagovoriti. To je jedan od najboljih i najplodonosnijih hrvatskih publicista s novinarskog područja, dakle, koji je napisao čitav niz vrhunskih knjiga, od kojih ću neke samo pročitati. Bespuća hrvatske politike, Kraj vremena veleizdajnika, Hrvatska i Balkanski savezi, dakle, 5 stoljeća borbe za Hrvatsku, sudbina Herceg-Bosanskih Hrvata, 15 mračnih godina, dakle, i čitav niz pitanja o hrvatskom identitetu, kulturi, nastanku hrvatskoj državnosti, integralnoj hrvatskoj državnosti. Dakle, Mate Kovačević, dobro večer, Mate, dobrodošao u emisiju. Dobro večer tebi i svim gledateljima. Uz to, samo da gledatelje obavijestim, da ćemo nakon nekoliko minuta, s obzirom da će biti tema i pobačaj ovo što se događa u Hrvatskoj oko tog pitanja, uključit ćemo sjajnu saborsku zastupnicu Marijanu Petir telefonom, pa se nadam da tu neće biti tehničkih problema, ali idemo mi na razgovor. Mate, simbolički, ti si od prvog trenutka praktično onaj bio i sudionik, kreator i svjedok nevjerojatnih povijesnih događaja čiji smo, dakle, sudionici kao privilegirana generacija. Na današnji dan, 19.5.1991. godine, bio jedan od najvećih, najvažnijih političkih datuma suvremene hrvatske povijesti i imamo kontekst rasprave o pokojnom predsjedniku Tuđmanu. Molim te komentar. Pa ono što je bilo na današnji dan, to je bio jedan od ključnih elemenata za stjecanje državnosti. Dakle, održan je referendum u kojem se hrvatski narod, gotovo bismo mogli reći plebiscitarno, odlučio za vlastitu samostalnu državu, za vlastiti samostalni put, na temelju čega je kasnije, mislim, kao jedan od elemenata, poslije jednu godinu, gotovo godinu dana, ili nešto manje, nakon uspješne obrane dijela teritorija, sačuvane vlasti i sustava funkcioniranja države i međunarodna zajednica, dakle, najprije Europska unija, zemlje Europske zajednice tadašnje, a onda i pojedinačne zemlje su priznali Republiku Hrvatsku kao samostalnu i nezavisnu državu i kao članicu međunarodne zajednice. Dakle, to je bitno ono što je referendum kao takav. Dakle, narod se odlučio, a njegovu volju je realizirao najprije pripremama, a onda i vrhunskim vojnim, vojno-redarstvenim pobjedama u ratu, dakle i kao ratni pobjednik 95. godine, ono što označava najprije Bljesak, a kasnije i Oluja, dr. Franjo Tuđman je zapravo na čelu pokreta bio koji je stvorio, obnovio praktično hrvatsku državnost i da ništa drugo nije napravio, da je samo obnovio državnost, dakle, njemu seže, što se tiče hrvatskog naroda, vječna zahvalnost. A da bi to sve mogao napraviti, gotovo danas sa jednim vremenskim odmakom može se reći da je ušao u jednu povijesnu misiju već dugo, dugo prije kraja 80. ili 90. godine, što se može gledati po njegovim djelima, a ponajprije svi već spominju i na nju se pozivaju, na njegovu studiju Velike ideje i mali narodi, dakle, u kojem je razrađen gotovo cijeli koncept onoga što će se događati ne samo na pitanju i na polju hrvatske državnosti, nego na području cijele, pa neću više reći samo Europe, nego zapravo kad je došlo do suvremene zapadne civilizacije. Tako je. Uopće. A osim toga, ono što se da vidjeti i taj jedan dio njegova rada, do sad manje poznat, ali evo i najnoviji dokumenti otkrivaju da je predsjednik Tuđman u prvom dijelu 60. godina zapravo bio jedan uz Većeslava Holjevca, jedan od organizatora
ili glavnih stupova zapravo onog što se kasnije u 71. godini nazivalo Hrvatskim proljećem. Dakle, ta ideja je imala svoj kontinuitet, naravno. Da, apsolutno. A meni je, gledajući ovako, ponavljam s obzirom da znam da si kao rijetko tko duboko u tome i prije svega u svojim knjigama i svojim mnogobrojnim javnim nastupima, do duše u tribinama, okruglim stolovima i u takvom jednom dijelu, pogotovo zadnjih 15 godina, dakle, znaš iznutra sve što se događalo i realno sagledavaš te stvari. Gledajući danas rasprave o tome tko je bio Tuđman, gotovo da i nema disonantnih tonova na tom velikom dijelu spektra ako isključimo te radikalne ispade provokatora Markovina i sličnih tipova i pomalo lutanja na jednom opet radikalnom dijelu te takozvane desne scene. Međutim, postoji jedan odnos, dakle, Tuđman je hrvatski velikan i točka. Međutim, gledajući neovisno ove prijepore u dubini hrvatskog društva na političkoj sceni, oko Blajburga, oko križnog puta, oko izvorišta suvereniteta Hrvatske. Je li to referendum, je li to hrvatski narod kroz stoljeća, je li to antifašizam i 45. godina. Dakle, a gledajući rasprave o pobačaju, o svemu što se događa, javne skupove i tu jednu užarenu atmosferu, stječe se dojam da smo negdje pogriješili. Pa ne bih rekao da smo u političkim potezima, bar kad su u pitanju 90. godine, ključni strateški potezi su vučeni tako kako su vučeni i oni su rezultirali onim što imamo. A mi danas imamo ono što je Tuđman rekao, Hrvatska će biti onakva kakvi mi jesmo i kakvu je hoćemo. E sad, unutar ta dva elementa se opet da raščlaniti tko zapravo posjeduje stvarnu moć. Je li stvarnu moć posjeduje vlada ili predsjednik države ili nekakvi gospodarski čimbenici ili čimbenici koji su nam ostali kao prežitaka, koji su se opet umrežili u jednu vrstu, bilo da je riječ o gospodarskim elementima, bilo da je riječ o političkim, o stranačkim i o svim ostalim. To je ono što je nerazvidno. Da. A mnogi ga u javnosti ili ljudi općenito u Hrvatskoj doživljavaju kao, ne znam, duboku državu, kao prežitke UDBA-e, kao ovo ili ono. A što se tiče same državnosti, samog nasljeđa, najprije moram istaknuti da je hrvatski narod, bez obzira kroz svoju gotovo i više nego tisućljetnu povijest, sačuvao jedan element svoje državnosti kroz oblike svoje organizacije, dakle i teritorijalne, ali i kroz oblike određenih ustanova koje su preživjele sve nedaće povijesne, kao što je recimo Sabor, Hrvatski sabor, koji je na ovaj ili na onaj način funkcionirao kroz sva stoljeća, ako se izuzme ovo ono kratko razdoblje bivše Karađorđevićevske Jugoslavije. Prijepori oko toga što je utjecalo na hrvatsku državnost, pa ja mislim da su svi ti elementi utjecali na hrvatsku državnost, ali u javnosti se često, zapravo gotovo nadmoćno, od svih elemenata hrvatske državnosti, dakle od ranog srednjovjekovlja, pa kroz srednji vijek, dakle samostalni Hrvatskog kraljevstva, pa preko one glasovite pakte konvente, pa preko Cetinskog sabora i izbora Habsburgovaca, pa kasnije kroz Jugoslaviju, do 43. godine i 45. godine kroz Zavnoh i Avnoj, ističe se samo ta 43. ili 45. peta godina. Ja moram priznati da najprije treba razumjeti doba i vrijeme kad je donošen taj Božićni ustav, što je sve ušlo u tu preambulu. To je prvo. Dakle, u tom trenutku još uvijek je Hrvatska dio Jugoslavije. Tako je. To je jedno. A drugi element koji se kod nas u javnosti potpuno zanemaruje, ali bojim se da ga mnogi i ne znaju, elementi onoga što je u povelji Ujedinjenih naroda potpisano, kad se gleda i u statutu pogotovo, ima puno elemenata u kojima se izravno govori da, dakle, pobjednici Drugog svjetskog rata, ovo napominjem zato što se Hrvatskoj često s protivničke ili neprijateljske ili bilo kojih strana kojima nije po volji samostalna Hrvatska država,
Dakle, iako se radilo na nižim razinama, a onda je to moralo imati odjeka i u međunarodnim odnosima, je bilo dopuštena likvidacija zapravo svakoga entiteta koji je imao, podsjećao na gubitnike Drugog svjetskog rata. Da, da. E, i onda je taj element, to je bio, u tome i jest bit i veličina onoga tko je na kraju krajeva odobrio takav ustav. Ali treba pogledati i onu formulaciju, dakle, gdje se spominje, dakle, Zavnoh i Javnoj. Tamo stoji nasuprot, dakle, tako Zavnoj i Javnoj, nasuprot NDH. Ne stoji tamo niti takozvana NDH. Dakle, riječ eksplicitno upotrebljava, da, dakle, a riječ nasuprot ne niječi. Dakle, taj božićni ustav de facto priznaje i državnost NDH, premda je on ne kombinira u tijek onoga što će se kasnije događati. Mate, nastavit ćemo razgovor u tom kontekstu, dakle, i oko te ostavštine s kojoj se danas suočavamo, s obzirom da, evo, spomenuli smo pobačaj iz režije, javljaju da imamo uz telefon saborsku zastupnicu Marijanu Petir. Dobro večer, Marijana, ili se čujemo? Pozdrav vama i vašem gostu i svim gledateljima Mreže TV. Dobro, hvala vam najljepša na tome što ste našli vremena javiti nam se. Iskreno, povod je bio i niste ni smjeli odbiti vaš sjajni govor neki dan, odnosno neko jutro u 3 sata ujutru povodom ove rasprave oko inicijative o novom zakonu o pobačaju. Vi ste, to nisam primijetio u javnosti općenito, da je neko tako studiozno, jasno, neostrašćeno postavio temelje samog modela pristupa tom pitanju. Upozorili ste snažno na ljudsko dostojanstvo kao kategoriju, upozorili ste na obavezu, dakle, civilizacijsku obavezu čuvanja nemoćnih, uspoređujući to pitanje s pitanjima manjina, dakle, odnosima većine i manjine u društvu, sa elementarnom demokratskom kulturom, i pozvali ste se na konvencije Ujedinjenih naroda i Vijeća Europe. Molim vas, komentar, u čemu je problem, zašto ljudi danas ostrašćeni ideološki prilaze tim pitanjima, a ne ovako kako ste vi rekli, i molim vas kratku interpretaciju zapravo i poruke iz toga što ste govorili u Saboru, da šira javnost čuje. Evo, hvala vam lijepo na mogućnosti da kratko komuniciramo o jednom doista problematičnom zakonu kojeg je ljevica predložila u Hrvatskom saboru, koristeći neznanstveni pristup koji je potpuno neprogresivan i, rekla bih, čak retrogradan, odnosno primitivan, gdje oni u stvari zanemaruju da je ljudsko dostojanstvo apsolutno bezuvjetno i nepovredivo i da zbog toga ljudsko dostojanstvo ne bi smjeli manipulirati i stavljati u kategorije ideologije koju zastupaju, a upravo to se dogodilo. Tako da su u stvari proizveli jedan zakon koji je potpuno površan, protivan međunarodnom pravu, ustavu, zakonima koje već imamo na snazi, medicinskoj etici, a ide toliko daleko da negira pravo na život kao temeljno ljudsko pravo, s jedne strane, kao i pravo na priziv savjesti, koje je također, kao i pravo na život, utvrđeno Općom deklaracijom o ljudskim pravima, Europskom konvencijom o ljudskim pravima i osnovnim slobodama, mnogobrojnim međunarodnim dokumentima, deklaracijama, ali i Ustavom Republike Hrvatske. Znamo i sami da je prilikom odluke Ustavnog suda, gdje je Ustavni sud, dakle, po meni propustio zaštititi ljudski život, ipak u tom obrazloženju oni su se pozvali na dopise koje su dobili sa 4 medicinska fakulteta u Hrvatskoj, a dakle svi najvažniji medicinski fakulteti u Hrvatskoj su napisali da ljudski život počinje začećem i onda s tog aspekta sasvim sigurno ga treba i štititi od samog začeća. Ljevica nekako u tom zakonu koji je predložila ne daje stvarno nikakvu priliku životu, jer je zakon sročen kao da u Hrvatskoj prevladava mentalitet kulture smrti i u stvari se oni ne obaziru uopće niti na Ustav, niti na konvencije, niti na međunarodno pravo. Čak kad bi se iščitavao detaljno taj njihov prijedlog zakona, mislim da su oni otišli doista predaleko, jer oni žele poistovjetiti trudnoću sa bolešću, a lijek koji predlaže pobačaj za koji traže da se plati novcem poreznih obaveznika. Idu oni tu i korak dalje,
pa onda žele i bolnice, upravitelje bolnica, liječnike koji ne rade pobačaje, koji se pozivaju na priziv savjesti, novčano kazniti, ali da te njihove totalitarne ideje očigledno su ih u potpunosti preuzile, govori jedna stvarno, moram reći, sablažnjujuća činjenica da su u tom zakonu predložili da se mladim liječnicima uvjetuje zapošljavanje na način da se odreknu prava na priziv savjesti. Sve to doista nas može svrstati uz bok totalitarnim režimima, nedemokratskim državama, i ono što je još strašnije od svega toga, u stvari takav pristup kad bi bio usvojen, na sreću nije, sigurno bi nas doveo do diskriminacije onih liječnika koji se pozivaju na priziv savjesti, što je temeljno ljudsko pravo, kao što smo to već apsolvirali, ali isto tako, dakle, stvara se sa tom jednom histerijom koju su oni proizveli pritisak na zdravstvene djelatnike i traži se da se osobe sa prizivom savjesti isključe iz zdravstvenog sustava, što je doista apsolutno neprihvatljivo. Ja se ispričavam, Marijana, molim vas, samo jedan detalj. Ovdje ste naglasili jednu nevjerojatno važnu stvar koju sam kasnije vidio, da je Anka Mrak-Taritaš i cijeli niz iz tog spektra takozvane crveno-zelene liberalne koalicije, ona, odnosno tog saveza ad hoc skupljenog oko tog pitanja, govori se i pozivaju se na to da preko 82% dakle ljudi u Hrvatskoj podupire to. Mislim, to su laži. To sam 100% siguran. Vi ste upravo to rekli. Oni se ponašaju kao da većina hrvatskog naroda zapravo stoji iza te jedne izuzetno, ja bih je nazvao, jezive politike onaj. Kako tumačite te pokušaje manipulacije kroz javni politički prostor? Dakle, oni su na jedan najružniji i, rekla bih, najprizemniji način manipulirali doista jednu tešku obiteljsku situaciju koja je doista okupirala javni prostor, i željeli su to iskoristiti za širenje svoje ideologije, što je doista, moram priznati, ispod svake razine koju smo mogli očekivati. Dakle, oni se nisu potrudili, jer isti nacrt zakona oni su predložili 2020. godine i nisu se potrudili apsolutno ništa promijeniti u tom zakonu, čak niti se uskladiti sa onim odredbama Ustavnog suda u kojima je Ustavni sud govori o potrebi edukacije, o potrebi prevencije, o tome da pobačaj ne može biti pravilo nego iznimka. Dakle, oni bi sve rješavali pobačajem. Dakle, nema te bolesti koju oni ne bi riješili pobačajem. Na taj način je zakon sročen i mislim da je to doista, doista problematično. S tim da, naravno, u svojim raspravama oni ne priznaju niti konvenciju o pravu djeteta, koja u svojoj preambuli se poziva i na zaštitu nerođenog djeteta. Nekako uspostavili su svoj pravni sustav u kojem misle da je u redu da se maloljetnim djevojčicama od 16 godina odobri pobačaj bez znanja i pristanka roditelja. Oni žele legalizirati sterilizaciju bez dobnog ograničenja na račun poreznih obaveznika. Dakle, doista uvode neke kategorije koje ja imam dojam da nisu ni sami dobro promislili, i kad su branili takav jedan zakon nisu znali dati odgovor niti na jedno suvislo pitanje ili protuargument koji im je bio Ja sam pratio reakcije na ovo što ste vi iznijeli. Recimo, to su neoborive činjenice, bez obzira gledao to neko s kršćanski, vjernički ili ateistički pozicija, ako se drži razuma. Dakle, ako poštuje znanost i znanje. Međutim, nažalost, očito nam s vama u Saboru i cijeloj hrvatskoj javnosti, pa i nas u medijima, očekuje jedna žestoka bitka za uspostavljanje, evo, upravo s Matom ovdje razgovaram, one Hrvatske koja je bila željena, dakle, u jednoj demokratskoj proceduri, da to naglasim, dakle, Hrvatske koja je bila željena i koju želi većina hrvatskog naroda. Vama hvala na silnom zastupanju na tim pitanjima za vrhunske hrvatske, kršćanske i narodne vrijednosti. Hvala vam za čitav niz drugih stvari u Saboru i mi se vidimo po dogovoru negdje u lipnju oko čitavog niza drugih tema kojima ste vi inicijator.
Evo, hvala vama na mogućnosti da se uključim. Samo bih se referirala na ovo što ste rekli, jer doista je zabrinjavajuće da je ljevica ocijenila da u stvari pod utjecajem katoličke crkve i vjernika se liječnici pozivaju na priziv savjesti. Time su skočili sami sebi u usta, jer su u stvari poručili da oni koji nisu vjernici nemaju savjest pa i ne mogu imati priziv savjesti, što naravno nije uopće istina. Ljudi imaju savjest bez obzira da li bili vjernici ili ne, i pravo na priziv savjesti im se ne može oduzeti. Osim toga, ne pozivaju se samo ginekolozi u slučaju odbijanja da naprave pobačaj na priziv savjesti. Zašto ne bi primjerice neki ortoped, a znam za takav slučaj, se pozvao na priziv savjesti ukoliko neko mora ugraditi umjetni kuk koji nije dobre kvalitete? Naravno da će svaka odgovorna osoba tu reagirati, i to nema veze s tim da li ste vjernik ili niste vjernik, nego naprosto morate postupiti onako kako je ispravno. Hvala vam najljepša. Hvala vama. Mate, ovdje je istaknuto nekoliko problema, dakle, u kontekstu rasprave koju smo imali o tom Tuđmanu i, dakle, ovome iz ove perspektive, tom nasljeđu. Jedan detalj, ovo nije samo hrvatska činjenica, ova nevjerojatna histerija. Dakle, ono što smo gledali na trgu, na trgovima hrvatskih gradova, mene podsjeća, iskreno govoreći, na ritualna vješanja u Iranu, odsjecanja glava u Saudijskoj Arabiji. To ovi nikad ne bi pristali, jer oni to, dakle, ti zagovornici tog jednog pobačaja kao prava žene, u biti to smatraju vrhuncem ljudskih prava. To je jedna globalna moćna industrija koja na nesreću mnogi ljudi to ne znaju ili drugačije totalitarne naravi, ali ne potječe iz Kine, ne potječe iz Kube, ne potječe iz Sjeverne Koreje, niti iz Putinove Rusije. Nažalost, potječe iz Sjedinjenih Američkih Država i tog zapadnog civilizacijskog svijeta koje mi pripadamo, gdje recimo industrija pobačaja godišnje vrijedi u 21. godini i otprilike procijenjena bila negdje na 3,5%, po nekima i do 6 milijardi dolara. Dakle, samo na području Sjedinjenih Američkih Država. Može li se Hrvatska sa svojim realnim odnosom i statusom u međunarodnoj zajednici, okolnostima, državnim odnosima, interesima i svemu živom, to jednoj zastrašujućoj agendi suprotstaviti tome i naći svoj prostor da ne dođe u sukob s takvim tendencijama koje bi nas mogle koštati na drugim područjima, i s druge strane da sačuva autentični identitet hrvatskog, dakle, svjetonazora i vrijednosti? Pa ja bih najprije pohvalio ovo što je gospođa Petir iznijela, jer je zapravo ključne stvari izanalizirala i upozorila na one temeljne dokumente o ljudskim pravima i dostojanstvu čovjeka. Dakle, ako poštujemo čovjeka, a onda ga poštujemo od njegova rođenja, odnosno od njegova začeća pa do njegove prirodne smrti. Tako je. A ako se upuštamo u bilo kakve druge stvari, onda ne poštujemo ni život, ni čovjeka, a onda ne poštujemo ni određene narode, niti određene kulture, niti, što se zapravo, ne zbog nepoštivanja, ali kad se poopćimo stvar, pokušalo se i nas 1991. godine zapravo na svojevrstan način abortirati i pobaciti kao narod, kao državu, ali zahvaljujući borbi, žilavosti, otpornosti, pokazalo se da se borba uvijek isplati i da ona na kraju, koliko god bila teška, križni put koliko god bio težak, kalvarija koliko god bila teška, ona uvijek rezultira uskrsom. Kao što je Krist uskrsnuo u krajnjem slučaju, jer ovo bi bilo sve uzelo ako nije uskrsno. Vjeruje li, oprosti, ovo me zanima, bit stvari si upravo. Ima li dovoljno kritične mase u hrvatskom narodu danas, izloženom svim tim pritisima koji stoje iza ovoga što ti rekao? No, apsolutno, u to uopće ne sumnjam. Mi, da se vratim na ovo na ono ranije pitanje povezano s ovim. Imate određene ideje koje se, one se manje više ne rađaju se kao plemenite, nego rađaju se iz oportuniteta, iz interesa, iz koristi. Ako je element pobačaja, dakle, ubijenih ljudskih fetusa, nerođene djece, određeni materijal, određeno tvorivo za proizvodnju nečega, a poglavito u farmaceutskoj industriji, da, onda imate, to su bogate, to su velike korporacije,
onda oni imaju ili formiraju ili daju novce određenim skupinama koje se onda proglašavaju pod firmom zaštite ljudskih prava, a zapravo su najobičniji aktivisti. Aktivisti u onom utoliko primarnom, da ne kažem primitivnom smislu, kao što su bili recimo agitpropovci na razini određenih političkih projekata, bilo da je riječ o očuvanju, o obrani, o nametanju, o promicanju komunističke revolucije i svega ostalog. A ako su bili spremni napraviti to, onda su spremni zastupati i takva stajališta. Ali ako živimo govorim za zapadni uljudbeni krug, ako u njem živimo, a poštujemo ljudsku osobu, dakle ljudsko dostojanstvo i poštujemo čovjeka, a poglavito kad se odnosi i donosimo cijeli niz zakona za sve vrste takozvanih ranjivih skupina, manjina i tako dalje, a onda najranjivija skupina u tom su zapravo oni koji ne mogu uopće artikulirati niti svoje stajalište, niti ne mogu uopće još govoriti, a živo su ljudsko biće. I onda zakonski sankcionirati zapravo one koji se ne mogu uopće braniti, pa to je, ja govorim za sebe, po meni je to jedna vrsta genocida u krajnjem slučaju. Da, da. A tragedija jest u tom što upravo iz okvira nekadašnjeg kršćanskog svijeta, bez obzira bio to bio katolički, bio protestantski, ovaj, bio pravoslavni, što iz njega dolaze takvi poticaj. Ali evo, kad spominješ kršćanski svijet, neki su se čudili, recimo, da je dio vladajuće koalicije, dakle ovi liberali, 2-3 koliko je bio Hrebakov i ne znam, onaj, ta ekipa i Pupovac i njegove, dakle prije svega manjinska lista, ova njegova tri onaj zastupnika su glasovali za ovaj prijedlog zakona o pobačaju o kojem je sad Marijana, evo i mi govorili. I mnogi se čude kako je moguće da recimo Pupovac koji zagovara oko Srpskog narodnog vijeća snažnu integracijsku vezu sa Srpskom pravoslavnom crkvom koja je kršćanska crkva koja bi trebala biti to što je, propovijeda evanđelja, dakle zaštitu ljudskog života od začeća do smrti, a s druge strane, dakle, je li se on to specifično u Hrvatskoj ponaša da ne budem grublji? Pa ja bi, kad je Pupovac u pitanju, njem je, premda imam poseban pogled kad je u pitanju Srpska pravoslavna crkva, ona je više ideologija svetosavlja, ali ne isključujem pojedine vjernike i ljude koji, neću reći na visokim položajima unutar crkve, ali ili njihov kler ili dijelove klera koji da oni nisu vjernici. Ali kod Pupovca, ja koliko za njeg znam, on je bio zapravo u ključnim godinama života je bio komunist. Kao komunist je došao, ne znam, na temelju nekakve fotokopirke na posao na filozofski fakultet, bar mu tako njegov nekadašnji, neću reći prijatelj, ali politički prijatelj koji je na kraju krajeva Pupovčevoj manjini dao znatan dio zgrada, dao, vratio, koliko je to legalno, je li to ilegalno, nije. To je uoči Božića, zapravo, ono su uoči nove godine, 2015. Sve su to vrlo, vrlo upitne stvari. Uh-huh. A ovdje kod Pupovca progovara zapravo u tim stajalištima, osim ovog prokomunističkog. I antihrvatski. Možemo to nazvati ja antihrvatsko ponašanje? Ja mislim da ovdje tu ima elemenata protuhrvatskog pogleda, stajališta, a to opet je potjecalo dobrim dijelom iz, neću reći općenito iz pravoslavlja, ali iz ove ideologije svetosavlja unutar Srpske pravoslavne crkve. To možemo ići kompletno u povijest od nepriznavanja još 30. godina onog konkordata bivše Karađorđevićevske Jugoslavije, pa onda tijekom drugog svjetskog rata i poslije, na kraju krajeva, poslije cijelo vrijeme. Tako da ima tu više elemenata, ali ključni je, mislim da je ključni motiv politika, mora se biti protiv većine Da, i protiv istinske, autentične vrijednosti hrvatskog naroda. Da. A ima tu i vrlo, vrlo cinični, u istinu, po mrežama sam čitao onaj zapisa, pa ljudi govore, kaže, ubij Hrvata, ako ne možeš drugačije, bar dok je fetus, dakle. A zanimljivo je, recimo, Sandra Benčić, onako dosta zapjenušano, aktivistički, da ne koristim grublje izraze, i cijela ta struktura, te poruke na trgu Bana Jelačića koje sam gledao, to je uistinu jezivo.
onaj, ljudima predlažem da to ponekad pogledaju i usporede sa, recimo, insertima iz filmova Apokalipto, pa recimo Hrabro srce kada gomila, dakle, i s ovim scenama iz vješanja, dakle, u Iranu i to, koje se prikažu, gdje vide kako se ponaša gomila, dakle, kad se koristi to sotonsko, dakle, to nešto ružno u čovjeku. Ja bih rekao da tu ima elemenata ritualnog. E pa da. Kod samih aktivista ili neposrednih provoditelja toga ne mora biti, ali kompletna scenografija, ako se pogleda, onda se mora priznati da iza njih u pozadini stoji stanoviti i redatelj, odnosno režiser, a i scenarist. Recimo, znalci, ispričavam ti se, molim te, znalci mi kažu da je davanje imena Grga djetetu u utrobi, koje je zapravo osuđeno na ubojstvo ponašanjem te gomile, zapravo sastavni dio točka ne i tog ritualnog žrtvovanja osobnosti. E sad, Sandra Benčić kaže da dijete u utrobi nije osoba. Pa to, mislim, Sandra Benčić može govoriti što god hoće, ali opet se vraćamo na onaj dio, je li vjerujemo znanosti, dakle medicini, koje ste spomenuli, 4 medicinska fakulteta u Zagrebu, dakle u Hrvatskoj, koja su jasno potvrdila da, a ne kažem samo u Hrvatskoj, nego i inače, da se pokazuje da život počinje od začeća. Prema tome, bila ta ljudska osoba malena, bila golema, velika, bila grbava, bila sakata, bila bolesna, što god je, ali je ono ljudska osoba, ono je čovjek. Prema tome, ili imamo isti odnos, istovjetan odnos prema ljudskoj osobi, prema svakom čovjeku, ili ga nemamo. Tako. Ali opet se ne vraćam na ove neposredne počinitelje, izvršitelje, propagatore i tako dalje. Mislim da je uvijek u pozadini određena režija. Ne mora biti uvijek farmaceutska ili neka druga industrija, ne mora biti, ali mogu biti i neki drugi elementi. Može li se ta režija isključiti, recimo, iz onoga što se događalo, ponavljam ponovo, Sjedinjene Države koje pripadaju našem, mi pripadamo njihovo civilizacijskom krugu i tu ima milijun razloga da pripadamo i trebamo pripadat. Ali za vrijeme Trumpove vlasti tamo jedna cijela struktura, bio praktično građanski ustanak protiv te vlasti, protiv tog konzervativnog miljeja društva, stotine spomenika je porušeno. Pokušalo se na određen način stvoriti jedna nova paradigma, jedan novi čovjek. Podsjeća li te to na boljševike 17. godine u Rusiji, dakle na komuniste 45. u Hrvatskoj, kad se treba poništiti sve što je dotad bilo, pobiti crkvu, vjeru, ubiti svakoga i stvoriti novog čovjeka. Ja imam osjećaj da je s ovim zapravo ritualom, gdje se nerođenom djetetu daje ime, zapravo bilo sve spremno za žrtvovanje i za stvaranje nove paradigme. Pa ne. Čovjek snuje, a Bog odlučuje, pa bez obzira što ovaj prvi snovao, kanio i pokušao napraviti. Elemenata retoričkih u svakom slučaju, pa i određenih poteza, pa, ali svi su oni, nisu oni samo vezani za bolševičku revoluciju, oni su vezani za sve revolucije, za sve radikalne nagle zaokrete, pokrete, u kojima zapravo tim vođama, da bi se legitimirali, da bi se nametnuli, da bi se ustalili, treba im vremena, treba im manevarskog prostora da se riješe svojih protivnika na krajnje radikalan način, likvidacijama, kao što je kod nas bilo, recimo, 45. na ono što zovemo Blajburgom, bilo da je riječ o utemeljenju, dakle, onog što podsjeća zapravo da oni zauzimaju mjesto bogova, Boga. Da. A to se opet vraćamo zapravo na onog što se ima određenih elemenata i u Bibliji, ali u antičkim civilizacijama, dakle i poglavito u antičkim religijama, vraćamo se na žrtvovanje djece. To je kod nas možda najpoznatije, premda se to nikad nije obrađivalo, ali sad mi pada na pamet, motiv Svetog Juraja koji ubija zmaja. Imamo ga tamo ispod kazališta, čak i postavljena. A tko je taj zmaj zapravo? Taj moloh. Moloh koji jede, guta djecu. A to je onda kasnije
kroz različite religije se ostvarivalo ovo što se spominjalo, recimo na primjeru pojedinih filmova, na primjeru pojedinih književnih ostvarenja i tako dalje, ali kod nas je zaživjelo upravo kroz predaju i to je vjerojatno jedna od, taj motiv kao takav u narodnoj epici je jedan davni prežitak, ali je upozorenje zapravo na to što se nekada događalo. A mi sad imamo recimo u jednom novom obliku, a ne mogu reći li to, Fukuyama je govorio o kraju povijesti, o riječi završnom dijelu civilizacije, ali možda civilizacije kako smo poznavali. A onda kad se ruše sustavi, različiti elementi, kad se sve to urušava, onda se javljaju zapravo u tom kaosu i iz tog kaosa ne niču plemenite ideje, nego zapravo ispliva na površinu prljavo, da ne kažem što, evo rublje recimo. Neki će i nazvati sotonske, neki ovakve, neki onakve, uglavnom jednim imenom zlo. E sada zanimljivo je, kad si spomenuo kraj povijesti, stavljamo se dakle u kontekst. I danas iz perspektive koji imaju prigovore na Tuđmana, koji zapravo nastoje naći na sve moguće načine osporiti njegovu povijesnu, istinsku državničku veličinu, sve ovo s čime se mi danas suočavamo u potpuno novom povijesnom kontekstu, u ratu recimo Rusije protiv Ukrajine, cijelog Zapada, prigovara se i zašto nije riješeno ovo, zašto nije ono. Je li zapravo nasljeđe koje danas baštinimo slično ovome i taj austrijski udar na Bleiburg, na simboliku hrvatskog naroda? I jedno pitanje koje nisam primijetio da neko ozbiljnije raspravu u Hrvatskoj, ja znam da si ti pozvan o tome govoriti, s obzirom da se Bleiburg veže i za izuzetno licemjere pa i zločinstvo Velike Britanije u to vrijeme i njihove vojske i politike. Nije li između ostalog uklanjanje proslave i fokusa s Bleiburga i vraćanje u Hrvatsku pokušaj amnestiranja Zapada za odgovornost izručenja Titu i njegovim zločincima stotina tisuća ljudi? U tom kontekstu Režiću zamoli da nam postave i grb Austro-Ugarske monarhije, da samo detektiramo i to da kažemo ljudima evo lažu kad govore da je ovo fašizam. Ne bih isključio pojedine elemente ovoga što si rekao i što si naveo i sigurno da takvih elemenata ima. Ali mislim da su u ovim austrijskim pa onda recimo i ovim takozvanim mađarskim s Orbanovim istupom oko rijeke, mora, da, rijeke i tako dalje, pa onda čak u jednoj inačici slovenske politike sa ponovnim vraćanjem na arbitražu i tako dalje. Ja bih rekao da se u pozadini ove ruske invazije na Ukrajinu, koja nitko koliko god nagađali, bilo da je riječ o ovima sa Zapada, bilo o ovima u Rusiji i proruskih medija, analitičara. Mislim da po meni sukob je generiran dugoročno. Čak više tu on i nadilazi pitanje same Ukrajine. Vraćamo se na geopolitičke crte, možemo se vratiti na 19. stoljeće, na Mackindera, na cijelu jednu političku strategiju, pa onda na opkoljavanje s jedne ili s druge strane koja je bila na jednoj tankoćutnijoj razini tijekom hladnog rata i tako dalje. Ja mislim da će se ona voditi i dalje kao projekcija. A s druge strane, s obzirom da su na primarnoj razini cijela Europska unija, odnosno zemlje Europske unije, a pogotovo ključne zemlje vezane za energente iz Rusije, a poglavito središnja zemlja i gospodarski najmoćnija, Njemačka, ona je prisiljena u ovom trenutku, ali i dugoročno, tražiti nove putove dobave energenata. A u ovom trenutku jedini zapravo i najpovoljniji, najbrži, najekonomičniji je put Bliski istok, Jadransko more. Da. A budući da Hrvatska pokriva područje dobrog dijela istočne obale Jadranskog mora,
dvije ključne luke u Hrvatskoj, Gaženica kod Zadra i Rijeka, zapravo postaju strateški i ključne točke ne samo za središnju Europu, nego i šire. E, u tom kontekstu bi trebalo pogledati zapravo i politiku, njemačku politiku i austrijsku politiku, pa i slovensku, a u krajnjem slučaju i mađarsku, a poglavito njemačku i američku u odnosu prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Misliš da Blajburg, odnos prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini i ti strateški energetski ciljevi koje kontrolira u ovom trenutku Hrvatska imaju s tim veze i da je to pokušaj lomljenja Hrvatske i pokušaj stvaranja defanzivne situacije? Pa mislim da je, apsolutno, mislim da je kad je Austrija i pogotovo Njemačka kad su u pitanju, bilo kakvi prigovori uvijek su u pozadini zapravo bili problemi sa... Problemi njemačke ili austrijske ili sve njemačke politike za određena pitanja uvijek je išao pritisak na Hrvatsku. A s druge strane, čak i ako pogledamo, nažalost... Ispričavam se, da ponovimo ljudima. Dakle, uvijek ti pritisci su skrivali zapravo ispod površine... Prizemne političke ciljeve ili vlastite nacionalne interese. Koji se tiču u ovom slučaju naših strateške pozicije. Nevolja ili problem, ono kako Njemci gledaju ili određeni drugi međunarodni čimbenici na hrvatski prostor, jest da upravo ta plovna crta, odnosno plovni put ili jadranski energetski budući put, nema dovoljnu dubinu u zaleđu hrvatske morske obale. I tu se očito ne slažu, ali dobrim dijelom bi to pitanje se moglo riješiti rješavanjem zapravo hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini. Ako se riješi to pitanje, onda se i ta dubina ili sigurnost, ili otud zapravo iz tih elemenata proizlazi potpuno logično stajalište i predsjednika Tuđmana oko pitanja Bosne i Hercegovine, oko pitanja Hrvata u Bosni i Hercegovini i oko pitanja unutarnjeg uređenja Bosne i Hercegovine. A ono se, evo, i 20 godina, 23 godine poslije Tuđmana, nama vraća natrag. Premda su ga pokušali riješiti i fino na papiru, savršeno, i Washingtonski sporazum i Daytonski sporazum. I ja čak na kraju krajeva, kad bi se provodili zaključci Daytonskog sporazuma, po meni, mi Hrvati ne bismo trebali biti nezadovoljni. Tako je. E, ali ovdje se vraćamo na primarni problem, a ključni problem zapravo u tom jest što su najprije oni koji su bili sponzori, koji su bili jamci sporazuma, a kasnije i oni koji su trebali provoditi taj sporazum, zapravo su ga sami poništili. A onaj element koji je nudio teritorijalnu ili federalnu jedinicu ili teritorijalno okupljanje, taj se nije mogao ili se još uvijek nije srušio, niti se urušio. Premda su mu u određenim elementima i tim entitetima oduzimane ili pokušali se oduzeti određene ovlasti. I zato ja, recimo, gledam na pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini drukčije nego što ga pokušavaju gledati i aktualni predsjednik države Milanović, ne dovodeći u pitanje način kako bi ga on rješavao, tu se apsolutno ne slažem. I način na koji ga pokušavaju riješiti na razini Vlade Republike Hrvatske. On možda jest dobar diplomatski put, ali on nije proces. Dovoljan. Da. U tom je problem. Što jedna Hrvatska može nametnuti jednoj Njemačkoj ili ovdje kad govorim ili različitim europskim politikama, ne mislim na politiku Brista ili Europske unije. Primarno mislim na pojedine nacionalne politike. Tako je. Jer se one ne može nametnuti ništa. A poglavito u kontekstu nekakvih naših bojkota, uvjetovanja ili bilo čega.
Zna se kako završavaju oni koji velike pokušavaju ucjenjivati. Ili bilo koga, ucjena nikada nije donijela rezultat. Moraš imati snage da bi odgovorio, naravno. Ali čak to. I da se prihvati, da veliki prihvati novi nekakav sporazum, kao što je, recimo, ne znam, prihvaćanje izbornog zakona. On ga može prihvatiti dok ti digneš ruku za ono što je on prihvatio. A on ti ga opet poništi, kao što je Berijevim amandmanima poništen Daytonski, de facto imaš, Daytonski sporazum. Koliko imaš pravo, ljudi zaboravljaju, ispričavam se, u Carol Hodge, u svojoj knjizi Velika Britanija i Balkan, piše, svjedoči na temelju dokumenata. Tri dana nakon međunarodnog priznanja Hrvatske, ministar vanjskih poslova, ne sjećam se ko je bio, onaj Velike Britanije, kaže na prigovore, To je formalna satisfakcija, ovo će brzo, će oni ostati bez svoje državnosti. Dakle, to je politika. Ovdje upozoravaš na iznimno važne stvari. Ljudi se zalijeću i govore o moralnim principima i načelima, a ispod se skriva jedna teška, žestoka bitka zapravo za oduzimanje onoga što imaš, što kontroliraš. Pa upravo u tom je i jest ključ cijelog problema. Imanje i oduzimanje. I sad se vraćam, ovo su okolnosti po meni, dakle međunarodne okolnosti, ne da bismo se mi sukobljavali s bilo kim iz međunarodne, neću reći zajednice, ali od zainteresiranih međunarodnih sila za stanje u Bosni i Hercegovini ili za položaj njihovih interesa u Hrvatskoj državi, u Republici Hrvatskoj. I vraćam se dakle na imanje i nemanje. Ondje i bit ćemo toliko čimbenik u Bosni i Hercegovini tek onda i onog trenutka kad se zaokruži teritorijalna cjelina hrvatskog naroda. Dakle, kad se i ako se uspije realizirati, dakle, federalizam kao načelo federalna Bosna i Hercegovina. Da otvoreno kažemo da postoji Hrvatska, Bošnjačka i Srpska Republika i točka je. I tim bi se riješilo pitanje sva tri naroda. Ali očito opet se vraćamo na okolnosti koje nisu takve. I ja čak recimo, ne kažem, ali da se slažem s ovima iz Sarajeva, s Bošnjacima i muslimanima. Ali oni su u takvoj poziciji, dakle imaju takvu ili neću reći potporu, imaju odobrenje da rade to što radi. I oni će to raditi danas, sutra i preksutra. A može li se to razbiti o glavu? Može li Komšić, dakle i Džaferović i Izetbegović zapravo natezanjem užeta, oni ne mogu iskorijeniti hrvatski narod, ne mogu oni hrvatsku kulturu, identitet. Jel oni uistinu razmišljaju o tome da bi se moglo, što Ivica Lučić jednom rekao u jednoj televizijskoj emisiji, da bi im se Zalogaj mogao zastati u grlu i u duši sa time? Ma, oni već imaju Zalogaj u grlu, u tome i jest problem. Zašto bar jedan dio bošnjačkog intelektualnog milija, ozračja ljudi, koji bi hladno pogledao što je njihov interes i što im je cilj. Ako oni u ovom trenutku, a taj trenutak traje negdje od 2000. godine pa do danas, to je dakle 23 godine, imaju cijelo vrijeme odobrenje, pa oni to odobrenje moraju kamatama vraćati natrag. Da. Prema tome neće imati ni Bosni, niti države Bosne i Hercegovine, a pogotovo nekakvih prava kakva će imati. Tako je ostalo. A što se tiče iskorjenjivanja hrvatskog naroda, a drugi su i mnogi pokušavali ga iskorijeniti, pa ga nisu iskorijenili. Ima opet. Mi, nažalost, možemo sami sebe iskorijeniti. To je tragedija. Svojim ali slabostima. Drugim ne vjeruju. Neće uspjeti. 5 minuta do kraja emisije moramo se osvrnuti na još jedno pitanje, opet vezano za ovo o čemu smo otvorili razgovor. Komšić na HTV dijeli lekcije, dakle, šta god misli o njemu, on predstavlja, dakle, člana predsjedništva jedne države. Dolazi to prepoznato kao izrazito antihrvatskog člana predsjedništva, dolazi u Zagreb na službenoj državnoj televiziji u emisiji, arbitrira o odnosima unutar Hrvatske. To je međunarodno, diplomatski i politički i medijski skandal. Kako tumačiš tu činjenicu i kako tumačiš činjenicu da, recimo, Hrvatsko novinarsko društvo, tu prelazimo na medije, nagrađuje godišnjom nagradom Tamaru Opačić, novinarku Srpskih novosti, koja je jedna od urednica biltena koji već 15 godina ili više zapravo, biltena SNV-a, koji doslovce progoni, etiketira i kleveće stotine i stotine hrvatskih intelektualaca, novinara i medija.
Pa ovo ću kratko što se tiče samih medija, s obzirom da u hrvatskom prostoru, bez obzira koliko dolazili do izričaja ili ne, koliko bili u široj javnosti prepoznatljivi, postoji i sigurno vrijedan dio ljudi, novinara koji bez obzira na ideološke predznake profesionalno odrađuju svoj posao. Samo pitanje je uvijek zapravo vam je u strukturi, opet se vraćamo, moć, dakle vlasništva određenog medija. Taj određuje uređivačku politiku, a onda urednici zapravo posredno preko novinara, to je jedan krug u kojem imamo to što imamo. Mi smo 2000. godine, nažalost, prepustili vlastite medije dobrim dijelom inozemnom kapitalu, koji je preko tih medija s jedne strane promovirao vlastitu politiku ili je zastupao, s druge strane određene medijske kuće su im bili pokriće zapravo za različite nekretninske biznise na hrvatskoj obali. To se pogotovo odnosi na Austriju, pa onda na suvlasništvo ili vlasništvo njemačkog kapitala u određenim medijima i tako dalje. A što se tiče javne televizije i ovog dolaska različitih komšića i takvih dalje, pa ja mislim da Hrvatska televizija nije iskoracila dalje od 2000. godine kad ju je onaj stanoviti forum na kojem je, ili već kako se zvala ta nekakva neformalna... Je, bila je 19 skupina. Pa bi ja to zapravo tu televiziju nazvao Galićevom televizijom, televizija Mirka Galića. To je onaj novinar iz Jugoslavije, koliko se sjećam. Ali je dogurao jedno vrijeme, pa je bio i kao novinar Večernjeg lista, pa je dopisnik iz Pariza, pa onda valjda i u veleposlanstvu u Parizu. Pa to je velika golema... Ali to je čisti antihrvatski nacionalni, antidržavni čin. I onda, ali se moramo vratiti onda opet na taj element. Mi nikad se nismo vraćali na ono što se dogodilo 2000. godine. Dakle, i ona promjena Ustava, na koju nikad nije nikakav Ustavni sud reagirao. Dakle, ona je nelegalno i nezakonito provedena. Nasilno je provedena. Dakle, promjena Ustava se mogla realizirati ako su tek na stolove, dakle, zastupničkog doma došle odluke iz županijskog doma. A odluke nisu išle u županijski dom, dakle, jer se taj dom ukidao. Što ćemo s tim? Dakle, vlada Ivice Račana i tadašnjeg predsjednika, zapravo Mesića, to su veliki demokrati, koji slove... Antifašisti. A takvom tipu antifašista koji je u svojoj retorici, dakle u svom narativu do danas ostao na pozicijama Rusije, na pozicijama čak i Putina, obilježavanje takozvanih oslobođenja gradova, oslobođenja zemalja, oslobođenja država i svega što su ugradili zapravo u taj svoj narativ, projiciraju danas kroz određene političke stranke. Neke imaju čak i vlast u Zagrebu. Evo, gledajte, ali na samom početku si rekao imamo državu kakvu smo u stanju napraviti. Idemo, s time ćemo završiti onaj. Tuđman je stvorio temelje i nije nam oduzeo budućnost, nego nam je otvorio puteve. To je nešto božansko zapravo u pristupu ljudskoj slobodi. Ima li Hrvatska snage, znanja, pameti, dakle, osjećaja za odgovornost da na desnom, nacionalnom, kršćanskom, tradicionalnom spektru stvori moćan pokret, dakle, koji će stvari nazvat svojim imenom u Hrvatskoj? Pa ja bih na to dvostruko odgovorio. Treba nam za to vremena. Dakle, to je dugoročan projekt o čemu govoriš. I treba primarno organizacijski rad, ono što je Tuđman znao i pod kraj 80. godina kad je organizirao stranku, a onda ostalo to raspršio i disperzirao po cijeloj zemlji, to treba napraviti i danas. I treba vremena za odgojiti mlade ljude, sposobne ljude, treba takvi ljudi onda će preuzeti i sveučilišta, preuzet će i institute. I medije. I na kraju krajeva i medije. Jer to je zapravo na kraju, to je povijest. Žila kucanica, tako je. To je ono što
održava živim sjećanje, kolektivno sjećanje, a pojedinačnih sjećanja ćemo mi uvijek imati. Mi smo i tijekom dviju Jugoslavije, dakle od 1918. pa sve do 1990. imali sjećanja svoja različita, obiteljska sjećanja. Sa vlastitim nacionalnim tragedijama, s vlastitim obiteljskim tragedijama, ali iz tih se svih tragedija ne samo da se rađala, nego se umnožavala, jačala, učvršćivala ideja. I zato je ključno zapravo ono razdoblje od 89. dakle od osnutka Tuđmanove realizacije, osnutka stranke preko koje ili pokreta koji je poslužio za sve ono što se kasnije događalo, a poglavito do 92. dakle početka do međunarodnog priznanja. Jer trebalo je preživjeti te tri godine, preživjeti u gadnom okruženju, preživjeti u okruženju aktivista, sad govorim pod recimo ne navodnim znacima, ali aktivista koji nisu željeli rađanje Hrvatske države. E, i u takvim okolnostima, bez igdje, ikoga i bez i bez ikakvog... Pa samo uz pomoć onoga samo gore. Samo uz pomoć onoga gore. I zapravo se dogodilo čudo da je Hrvatska država stvorena. Pa kad je se krenulo u stvaranje Hrvatske države, pa mi sad mogu samo... A kad nešto nastane čudom, ono ne umire. Šest ili sedam samokresa. Sjećam se dobro toga i kako smo ih kupovali, nosili. Prema tome, koliko god bilo teško, uvijek može s jedne strane biti teže, a mi smo prolazili višekratno različita povijesna iskustva. Pomicali smo granicu od istoka prema zapadu, pa smo bili svedeni negdje na relikvije relikvijarum, dakle na ostatke ostataka, a onda smo se vraćali postupno da bi 1699. zapravo najvećim dijelom oslobodili sadašnja područja Hrvatske koja su nam i kao takva okljaštrena ostala bez udjela u matici, a da ne kažem središnji dio onoga što čini trbuh Hrvatske, povijesne Hrvatske države. Hvala ti najljepša na gostovanju. Hvala tebi na pozornost. Poštovani gledatelji, obratite pozornost na ovo i nekoliko stvari koje Mate večeras rekao, pogledajte i poslušajte. Naime, sve ovo, priča i galama, međunarodni sukob i pritisci oko Bosne i Hercegovine, priča oko Blajburga, priča oko sukoba, oko prava na život i prava žene raspolagati svojim tijelom, iza toga se kriju vrlo prozirne, vrlo prizemne, vrlo ružne, neprihvatljive, ovakve i onakve, ali svakako ne hrvatski interesi i ciljevi. Dakle, ispod onog što vidimo, događa se svašta toga u dubini i večeras je Mate sjajno upozorio upravo na te stvari. Hvala ti još jednom na tome svemu. Hvala tebi na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Do nove emisije kad najavljujem Antu Deura, hrvatskog ratnog junaka, saborskog zastupnika. Ugodno večer i laku vam noć.